Kajče je junak, odlikovan i sad tu kod nas. Kajčeš se do kraja života. U ime pravde izgubio je sve. Tata, vrati se! Sada se vraća na mjesto gdje je sve počelo. Ne želiš se sjećati? Vidiš, ja ne želim zaboraviti. Ali jedan susret otvorit će vrata ljubavi. Znaš ti uopće ko je on? Znaš li koga si nam dovukla na vrata? Ali i probuditi staro rivalstvo. Od uvijek je htio sve što ja imam. Ovo nije kraj. Čista ljubav. Sutra u 20:15 na Novoj TV.